Nedjeljno bogoštovlje u Baptističku crkvu Dubrava. Evo, pozdravljam vas sve u ime našeg gospodina Isusa Krista i pozivam vas da ustanemo i da zajedno pročitamo 113. psalam, koji kaže: Hvalite sluge Jahvine, hvalite ime Jahvino. Blagoslovljeno ime Jahvino sada i dovijeka. Od istoka sunca do zalaska sunca hvaljeno bilo ime Jahvino. Uzvišen je Jahve nad sve narode. Slava njegova nebesa nadvisuje. Tko je kao Jahve, Bog naš, koji u visinama stoluje i gleda odozgo nebo i zemlju. Podiže iz prašine uboga, iz gliba vadi siromaha, da ga posadi s prvacima svoga naroda. Nerotkinji daje da u domu stanuje kao radosna majka djece brojne. Gospode, Oče naš, slavimo te. Slavimo te što možemo ovoga jutra doći ovdje u zajednicu i uživati u ovom zajedništvu međusobno i uživati u zajedništvu s tobom. Bože, molim te da blagosloviš današnji dan, molim te da blagosloviš ovu službu, da kada čujemo riječ, da možemo to primijeniti u našim srcima, da govoriš našim srcima. Bože, molim te i za slavljenje, da se stvarno možemo predati i da možemo slaviti tebe, da možemo razmišljati o tebi. Amen. Pozivam tim za slavljenje naprijed i slavimo našeg gospodina pjesmama.
Izvolite sjesti. Pavao piše Efežanima, neka vam dadne prema bogatstvu svoje slave, da se ojačate u snazi po njegovu duhu unutarnjega čovjeka, da Krist stanuje u vašim srcima po vjeri, da u ljubavi uvriježeni i utemeljeni budete sposobni shvatiti zajedno sa svim svetima koja je tu širina, duljina, visina i dubina, i upoznati ljubav Kristovu koja nadilazi spoznaju, da budete ispunjeni do sve punine koja dolazi od Boga. Razmišljamo li svakodnevno o radosnoj vijesti, o evanđelju? Jesmo li zahvalni i slavimo li Boga za ono što je učinio u našim životima? Podsjećamo li se svakog jutra na tu istinu? Možda uzimamo evanđelje kao da već sve znamo. Znamo događaje, znamo što se dogodilo. Svjesni smo toga i to je to. Ne nastavljamo ponavljati jer nam je sve poznato. Ali svakodnevno bismo se trebali podsjetiti, čuti i ponoviti evanđelje, isto kao i onoga dana kada smo ga prvi put čuli. Ako se svako jutro kada se probudimo podsjećamo evanđelja, živjet ćemo jedan ispunjeni i zahvalan život, uživat ćemo u odnosu s Bogom i svaka prepreka koja dođe taj dan već je poražena. Evanđelje utječe pozitivno na ljude, oblikuje naše razmišljanje i naš svakodnevni život. A nama svima je potreban redoviti podsjetnik na dobrobiti evanđelja i potrebna nam je Božja snaga da to možemo i primijeniti u našim životima. Evanđelje nismo previše puta čuli. Zapravo nismo ga dovoljno čuli da možemo reći e tu je kraj. Što više gledamo u evanđelje, naš odnos s Bogom će biti jači. A kada vidimo koliko je Bog učinio za nas i koliko nam je dao u svome sinu, ne možemo ostati hladni na tome. To nas treba motivirati da predamo Bogu cijeli svoj život, da ga slavimo i ljubimo svim srcem svojim, svom dušom svojom, svim umom svojim i svom snagom svojom. I da upoznamo tu dubinu, kao što je Pavao rekao. Da Krist stanuje u našim srcima po vjeri i da budemo shvatiti zajedno sa svim svetima, kao što sam rekao, tu širinu, duljinu, visinu i dubinu, i da upoznamo ljubav Kristovu koja nadilazi spoznaju, da budemo ispunjeni do sve punine koja dolazi od Boga. I evo, pozivam vas ovog jutra da ustanemo zajedno i da slavimo našeg Gospoda, da ga hvalimo riječima i da se molimo. Divan si i tebi pripada svaka slava i čast, jer si ti mnogo toga učinio za nas, a mi tebi ništa ne uzvraćamo. Isuse, oprosti, ti si dao svoj život, trpio tešku bol i muku za naš grijeh. Pomozi nam da se svaki dan sjećamo toga i da ti zahvaljujemo, jer si toga dostojan. Hvala ti za tvoju riječ, blagoslovi je danas. Okrijepi srca naša jer te trebamo. Molimo te da ti vodiš sve na svoju slavu. Neka je slavljeno tvoje veliko ime Isus. Amen. Oče sveti, radosni ovoga jutra, kada smo zajedno i želimo te proslaviti, želimo te uzvisiti, jer si ti dostojan svake slave i časti. Hvala ti za evanđelje koje smo spašeni, u koje možemo doći preko Sina koga Isusa Krista, Oče tebi, i moliti te za tvoje vodstvo u našim životima. Hvala ti da je evanđelje sila Božja za svakoga koji vjeruje i za spasenje, Gospode. Mi stojimo kao tvoj narod i djeca i molimo za ovaj narod oko nas, za probuđenje, da ih probudiš, da oni upoznaju tebe, i da mi budemo to svjetlo i solca njih. To te molim i zahvaljujem u veliko i silno ime Isus. Amen. Amen. Bože svemogući, Oče naš, pomozi nam, molimo te, da možemo o tebi javno i jasno izricati naše molitve i naše htjenja. Oče svemogući, tvoja smo mala djeca koja puno toga
još ne razumiju i ne znaju, pomozi nam, molimo te, pomozi nam da tvoje evanđelje shvatimo, da ga u srce i u dušu ugradimo, da možemo tebi jasno i glasno govoriti i izricati svoje molitve. To te molimo, da budemo bolji sutra nego što smo danas i svakim danom sve bolje tvoja djeca, da rastemo u tvojoj ljubavi, da dodirnemo se s tvojom ljubavi tako često koji možemo, da je to neraskidiva veza. Oče svemogući, zahvaljujemo ti. Zahvaljujemo ti svakim danom, svakim trenutkom za sve što nam daješ. Molimo te da primjećujemo tvoje darove, da im se radujemo, da ti zahvaljujemo. U imenu Isusa Krista, Sina Boga. Amen. Amen. Nebeski naš Oče, zahvaljujemo što u tebi imamo sve što nam je potrebno. Zahvaljujemo ti za svoga sina i doista molimo da može naše srce pjevati tebi. Da može pjevati za spasenje koje imamo po Isusu Kristu. Zahvaljujemo za sve što si učinio i što si nas približio k sebi. Zahvaljujemo za sve što činiš danas i za sve što ćeš učiniti u budućnosti koja je tebi znana. Hvala ti da doista u tvojoj ruci smo sigurni. I molimo da češće u našim srcima bude prisjećanje. Prisjećanje za ono što činiš i što si učinio za svakog od nas. Da svaki dan se prisjetimo tvoje ljubavi koje bi trebali širiti u okruženju u kojem živimo. Da nasljedujemo našeg spasitelja Isusa Krista, da budemo kao on. I Gospodine, doista molimo da budemo pronosioci nade te radosne vijesti, koja je dobra vijest u ovome mračnom svijetu. Jedina vijest koja je nepromijenjena i koja će uvijek biti spasonosna. Gospodine, zahvaljujemo za dodir koji smo doživjeli preko tvoga sina, Isusa Krista, zahvaljujemo za život vječni, za novu životnu perspektivu. I molimo isto tako da danas naše misli skreniš na ono vječno, na ono što je vrijedno, na ono što puni naša srca, što je plemenito i da doista riječ tvoja nađe mjesta u nama, u našoj duši i donese ploda. Molimo po Kristu Isusu i zahvaljujemo. Bože, hvala ti što si dao svoga sina. Hvala ti, Kriste, što se ti nisi ljubomorno držao jednakosti s ocem, nego si se ponizio i došao na ovu zemlju. I onda si još više ponizio i umro na križu za nas, za naš grijeh, kako bi bili opravdani pred ocem. Hvala ti na tome, hvala ti na toj istini. I molim te, Bože, da svakog jutra se možemo podsjetiti to. Da ne bude prvo što napravimo, uzmemo mobitel i pogledamo koje vijesti, nego da se sjetimo te istine koje imamo u tebi. I hvala ti što nas toliko ljubiš, što si nas otkupio svojom krvi. Molim te, Bože, sada kada te nastavljamo slaviti pjesmama, da stvarno svoja srca usmjerimo prema tebi. Amen. Pozivam tim za slavljenje, slavit ćemo Gospoda sa još dvije pjesme. Thank you.
Ljubav znalo raste, dok ti moj
Ne znam jeste li obratili pozornost na onaj dio riječi Božje gdje kaže da oni koji su ljeni, što će se s njima dogoditi? Neće naslijediti što? Kraljevstvo Božje. I znate, mi onda brže bolje razmišljamo, hajde da mi budemo vrijedni. I onda kod nas imamo sustav vrijednosti, procjene vrijednosti, kada netko doprinosi najvećma materijalno. I to se najviše cijeni. Jer mi živimo u materijalnom svijetu i smatramo da o tim materijalnim stvarima ovisi život. A Isus jasno kaže da život ne ovisi o materijalnim stvarima, nego o svakoj riječi koja izlazi iz usta njegovih. On kaže, ja jesam život, ja dajem život i život ovisi o meni. Vjeruješ li to? Ako vjeruješ, imat ćeš mir. I danas ćemo se baviti jednom, ja ću reći, to nije zadaća. Ova tema koju ćemo danas razmatrati, ona je jednostavno obilježje, sastavnica načina života svakog nanovorođenog djeteta Božjeg. Ponavljam, svakog nanovorođenog djeteta Božjeg. Mi uopće mislimo da oni koji trebaju evangelizirati pod taj sadržaj ili termin evangelizacije, svašta trpamo, mi mislimo da moraju biti neki posebni koji trebaju govoriti o ljudima. Ne, svako dijete Božje, u svom pozivu biti dijete Božje, njegova zadaća je što? Širiti kraljevstvo Božje. Širiti kraljevstvo Božje. I sad se vraćamo na početak gdje kaže ljenivci neće slijediti kraljevstvo Božje. Pitamo se što nam to onda valja činiti da ne bi bili okarakterizirani od njega kao oni koji su ljeni. Isus u govoru na gori je rekao, između ostalog u 6. poglavlju, kaže sabirajte blago gdje? Na nebu. Sabirajte blago na nebu, jer sabiranje blaga tamo je trajne vrijednosti. Što ti koristi? Što je rekao suvremenicima svoga doba? A ljudi, a što vam koristi da pazite ovo, cijeli svijet da dobijete? Ne znam, jesmo li svjesni težine te riječi? Što vam koristi? Što za tebe neko kaže? Što ti koristi da cijeli Zagreb je u tvojoj vlasti? Raspolaži svim resursima grada Zagreba po svojoj volji. Kažem, što ti to koristi ako gubiš svoj život? Što onda to znači da oni koji su ljeni neće naslijediti kraljevstvo Božje? Povezano je s kraljevstvom Božjim. Svaki onaj koji samim sobom, kao dijete Božje, nije pronositelj kraljevstva Božjeg u sredini u kojoj živi, on je pred Bogom ljen. Jer što? On šteti kraljevstvu Božjem. On je onaj što kaže u 23. poglavlju, kada je ono sedmerostruki jao, kaže ima onih crkvenih velikodostojnika za koje se kaže sami ne žele u kraljevstvo Božje, a onima koji hoće što rade, kaže njima priječe. Nema biti taj koji će priječiti drugima ulazak u kraljevstvo Božje ne radeći ništa. Nitko ne traži od nas biti teolozima. Vidjet ćemo danas dve temeljne značajke, krucijalne značajke, što znači biti poslan poput Isusa, što treba biti praksa našeg dnevnog života. Ponavljam, treba biti praksa našeg dnevnog života svih bez izuzetka. Idemo na tekst koji će nam pripomoći. Čitamo prvi tekst iz Ivana 20. 21 do 23 kaže sljedeće. Zatim im ponovo reče, mir vama. Kao što je mene poslao Otac, tako i ja šaljem vas. Prvi naglasak. Ne bilo kako. Ne na vaš način. Nego onako kako je mene Otac poslao, na isti način ja šaljem i vas. To je prvi naglasak koji treba imati na umu.
Što je Isus rekao Ivanu 13? Kako da se ljubimo međusobno? Kako nam se prohtije? To je samo mala digresija. Kaže, onako kako sam ja ljubio vas, tako vi ljubite jedan drugoga, ni više, ni manje. Isus samim sobom daje smjer, Isus samim sobom daje, reći ćemo, načelo po koji način se to čini. Znači, prvi naglasak je kako ja, tako vi. Poslije tih riječi, dahne u njih i reče im, primite Duha Svetoga, kojima oprostite grijehe, oproštene su im, kojima zadržite, zadržani su im. Ovdje vidimo ovaj drugi naglasak je, događa se rođenje Duhom Svetim. I treći naglasak je srž svega onoga što trebamo naučiti ljude čineći ih Isusovim učenicima. Vidjet ćemo zašto je ovo srž, oproštenje grijeha. Prvo, Isus kaže, kako sam ja poslan, tako ja šaljem vas. Besposleni, lijeni, oni koji izbjegavaju doprinositi kraljestvu Božjem, takve osobe to čine, znate zašto? Jer nisu doživjele snagu, djelotvornost, učinkovitost, kraljevstva Božjeg i samoga Gospoda u vlastitom životu. Kad ti doživiš nešto božansko, kad ti doživiš nešto što je neuobičajeno, ti ćeš to radosno dijeliti sa svima. Evo kad se rodi, što se događa kad se rodi nekome bebice? U našem Ane i Marku se rodio mali Mateo. Što su oni napravili? Razglasili su svima. Ej, rodilo nam se dijete! Ponavljam u Dalmaciji, kažu kad je muško, kaže rodio se sin. Kad je šćer, kaže rodilo se dijete. I onda sa manje entuzijazma. Ali kaže, rodio se sin! Sad će biti janjadi i svega ostaloga. Rodilo nam se dijete. Svi takvu radosnu vijest šire sa entuzijazmom, sa radošću svima oko sebe. Sa radošću svima oko sebe. Isus kaže, mene je Otac poslao sa zaračom. Ja sada šaljem vas. Ja sada šaljem vas. Vi nastavljate moj posao. Bez vas ga je nemoguće ostvariti. Vi ste moje tijelo. Ja sam ona glava koja vam dajem život, koja vas povezuje u cjelinu, koja od nemogućeg čini moguće. Jer možda po sastavu, karakteru i svega ostaloga, možda jednostavno ne biste mogli zajedno funkcionirati i najučestalije to tako i biva. Mi smo takvi karakteri ovdje da nismo djeca Božja, možda se ne bi nikad htjeli ni sresti u životu. Ali on kaže, ja od nemogućeg činim moguće. Ja sve vas spajam u jednu cjelinu. I to cjelinu koja će biti učinkovita, koja će biti plodonosna, on kaže, ja neprestano radim i ja neprestano radim. Učinkovita cjelina. Vi ste moja ruka, vi ste moja noga, vi ste moje oko, vi ste moje uho, vi ste moje srce, vi ste udovi tijela mojega po kojima ja širim svoje kraljevstvo i pribrajam nove u svoje kraljevstvo koje će biti udovi tijela mojega. To ti poručuje Isus. To treba biti dnevni način moga života. To ne uključuje samo pričanje. Pričanje je jedan dio toga. Kod Isusa vidimo sklad života, nauka i djelovanja. Jedno je podupiralo drugo, drugo je podupiralo treće i kod njega je bio sklad. I ljudi su rekli, njegova riječ ima snagu, jer je potvrđena načinom življenja, potvrđena je djelovanjem. Ta riječ je živa, nije to bilo kakva riječ. Ne znam koliko smo svjesni, Bog je nama dao živu riječ jednako sebi. I on te kaže, o ta riječ, tu riječ dajem tebi. Po njoj ti znaš o meni. Po njoj ti znaš što je moja volja. Po njoj ti znaš što će učiniti u tvojom životu. Po njoj ti znaš što će dogoditi u sadašnjem i vječnom životu. Ja sam ti dao nju. I znate, njega najviše boli kada mi tu riječ
ne vrednujemo, kada smo nošalantni prema njoj, kada ono kažu kada prašina uhvati se na Bibliju, ali gore od toga ako se prašina uhvati na sadržaj riječi Bože u našoj glavi, a ta prašina su možda svi drugi sadržaji koji su opteretili naš um da riječ Bože je potisnuta. Ne da kad dođu nevolje, daj da brže nađem što piše, neka utješta riječ da mi dobro bude. Onda se tješimo sami sebe i ne događa se ništa u životu. Isus kaže, kako sam ja poslan, sada ja šaljem vas. A Isus kaže, mene su progonili i vas će progoniti. Kaže, ne može biti bolje učeniku nego li učitelju. Kako su postupali sa mnom, tako će postupati sa vama. To je cijena. Jeste li spremni izabrat ugađati meni ili ste spremni napraviti kompromis pa dati oduška komoditetu vlastitog življenja? Ali da bi se ovo poslanje ostvarilo, kaže, kako je mene otac poslao, tako ja šaljem vas. Isus je rekao ovako, ja sam došao biti sluga. Ja nisam došao tražiti da vi služite meni, nego ja služim vama. Samim sobom tješim, oslobađam, liječim, izgonim demone, uskrisim od mrtvih, hranim i sve što treba. I onda Isus ide korak dalje, zato imamo tamo Ivanu 6. poglavlje, kada je nahranio 5000, on ima kaže, kad su oni trčali za njim, on kaže, ja znam zašto vi trčite za mnom. Ali evo vas potičem da se trudite pribaviti onu hranu koja će vam omogućiti život vječni. Pazite, Isus koristi dnevno životne potrebe koje zadovolji i potiče ih da po njima oni se streme ka onim potrebama koje će mu omogućiti život vječni. Ovo kako kaže Isus, onako kako sam ja poslan, tako ja šaljem vas, Isus kaže, ja nemam svoje ja. Ja pokazujem Oca. Govorim u ime Oca. Djelujem u ime Oca. Tko vidi mene, vidi Oca. To su njegove riječi. To bi bila tema za sebe, ali samo ovako na brzinu. Znači, kada si poslan poput njega, ti nemaš više svoj život. Ti imaš život koji ugađa njemu. On je definiran njegovom voljom. A on kaže, najprije ja i moje kraljevstvo. I onda sve ostalo. Ponovit ću. Najprije ja, Isus, tvoj spasitelj i moje kraljevstvo u tvome životu, onda sve ostalo. To je straš poslanja. E, da bi se to dogodilo, imamo ovaj drugi dio gdje on kaže, posle tih riječi, dahnu njih je reći im primite Duha Svetoga. I onda, znate, sada teolozi razmišljaju, joj, kako to, pa šta onda bilo na 50-nicu, ako su ovdje primili Duha Svetoga. Povući ćemo paralelu sa postankom 2.7. Tamo kada je Bog stvorio čovjeka, što je napravio? Od čega je prvo stvorio čovjeka? Uzeo je malo betona, uzeo je malo armature, ali tako i smješao cement i što već je bilo. Napravio čovjeka i onda vidio ono kip. Moram daknuti u njega život. Uzeo je prah zemaljski i kaže, kad ga je stvorio, u njega je dahnuo dah života. I čovjek postade živa duša. Čovjek se počeo micat. Znači, ono beživotno je postalo živo. I evo, mi svi živimo zahvaljujući tom dahu života koje je Bog udahnuo u našeg praoca Adama. E sad, da bi se dogodilo da mi živimo već sada vječni život, treba božanski dah života Duhom Svetim. Bez toga daha Duhom Svetim tebi nema života vječnog već sada. Evo, ilustrirat ćemo to najbolje sa apostolima. Apostoli su bili s Isusom koliko vremena? Oko 3 godine. Čak su okusili slast nadnaravnog. Kad ih je 2 po 2 slao, ovlastio ih je da čine nadnaravno. I oni se vraćaju njemu. To je jako dobar ono iz Lukina evanđelja 19. Isuse, pokoravaju nam se demone. Ej, nadnaravna stvorenja se pokoravaju nama, zemaljskima. Nema veće sreće od toga. A Isus gleda onako i misli, joj, djeco moja,
koliko ste vi na toj ljudskoj razini. Radujte se onome što je trajno. Vi ste građani moga kraljestva, ja sam vam to omogućio. Drugim riječima ovako, da ne duljimo. Učenici, dok su bili sa Isusom, oni su njega čuli, oni su njega vidjeli, oni su njega doticali, oni su s njime sudjelovali u njegovom djelovanju. Međutim, što se dogodilo kad je došla prva veća nevolja? Evo, kad su uhitili svemoćnog Isusa na kojeg su oni navikli, što se dogodilo s njima? Što se dogodilo? Razbježali su se, toliko su bili hrabri. I sam Petar kaže, Isus, ako treba, ja svoj život dajem za sebe. Ako i ostali neće, ja sam tu na braniku. Lača se mača i mislim ono da je sve u snazi. Moj šogor jednom rekao jednom tipu koji je bio teški builder i da mu pokaže, zajedno su trebali u sobi spavati, da mu pokaže koliko je snažan, uhvatio ga ko perce, stavio ga na gornji krevet na kat. I moj šogor ga gleda ovako i kaže, e čovječe dragi, naš ono narodno. Kaže, snaga klade valja, lum caruje. Nije sve, kaže, u snazi. I ovdje gleda ovako kod tele, kaže, što me hoćeš reći? Pa kaže, nije sve u mišićima, čovječ, ima i više od toga. Učenici su iskusili nadnaravno. Učenici su sudjelovali od nadnaravnome. Učenici su bili do samog Isusa. Međutim, oni nisu bili promijenjeni. Dok Isus bio s njima, on je bio njihova snaga. On je bio njihova nada. On je bio njihova utjeha. On je bio njihova zaštita. Kad je on otišao, što se dogodilo s njima? Gdje su završili? Razbježali se, posakrivali se. Pogledajte uskrsnuću. Tko ide prvi na groblje? Tko išao prvi na grob? Hrabri učenici. Da pače, žene im kažu, evo, rekao nam je da na putu za Galileju će vas susresti. Nisu vjerovali. Ej, hrabri! Znate što to znači? Znati o Isusu. Doživjeti njegovo djelovanje. Direktno ili kroz druge. Ne znači automatski biti njegov. To su učenici dokazali. Isus je to znao. Isus njima kaže, ja sad odlazim. A vi trebate doživjeti, što kaže u Ivanu 3, to ćemo podvući kao jedan argument u Ivanu 3. poglavlju kada on razgovara sa Nikodemom. Kaže, treba vam se roditi odakle? Odozgo. Kaže, tko je rođen odozgo, taj će gore i doći. Tko nije rođen odozgo, taj gore neće doći. Kaže, to se događa Duhom Svetim. Ljudi, treba se dogoditi na novorođenje. Nema ono, ja mislim da sam na novorođen. Nema ono samo suho, deklarativno ispovjedanje ustima da pripadam Kristu i da sam na novorođen. Na novorođenje je iskustvo. Evo, kad se rodio mali Mateo, to je najsvježiji primjer, kako su znali da je rođen? Pa počeo se giva, počeo je plakat, počeo je vrištati i tako dalje. Znači, znakovi života su kod njega, to je iskustvo, dogodilo se. Nije on fikcija, nije on apstraktan, to je živo dijete. Iskustvo na novorođenja je presudno da bi bio njegovo dijete. To ne činiš ti, to čini Duh Sveti. I kad se to dogodi u tebi, onda će biti zadovoljen ovaj prvi uvjet. Kako sam ja poslan, tako ja šaljem vas. Onda ćeš ti sa užitkom. Nitko te nećemo zaustaviti. Ti ćeš to tvoje iskustvo na novorođenosti. Ti ćeš to tvoje iskustvo zajedništva s Kristom. Ti ćeš to tvoje iskustvo doživljavanja njega rado sa užitkom prenositi ljudima oko sebe. Jedva ćeš čekati da podijeliš ono što Krist čini u tvojom životu. A to je tvoja zadaća i moja naša. Ne teorija. Ne sadržaj Svetog pisma, što mi najčešće činimo. Iritiramo ljude. Tada se ugrešujemo onaj Isusov naputak kad kaže ne bacajte bisere pred svinje. Znate što taj naputak kaže? Nemojte vi vašim ponašanjem i nerazboritošću obezvređivati moju riječ. A to puno put radimo. Zašto? Ne radi ljudi kojima govorimo, nego radi umirivanja vlastite savjesti. On kaže, vidim tvoje srce. Gdje su one koji gore? Da kaže, Isuse, doživljavam te radost, ću s drugima podijeliti tu radost doživljenosti tebe u svom životu. Tu božansku snagu Duhom Svetim. Znači, oni su doživljavali, ovo je bilo na novorođenje. On kaže, primite dah
vječnog života mojim svetim duhom. I tada ste sposobni da nastavite na moj posao, na vještanje moga kraljevstva. Pedesetnica je bila javni doživljaj o kojem ćemo govoriti, gdje je Božja nakana bila, ja ću reći, božanski osmišljena evangelizacija. Gdje su brojne, tisuće čule na svom jeziku, veličine u Bogu. I svi ti koji su čuli, su to pronosili dalje. Tako da je evanđelje tim događajem stiglo naglo od zapadnog dijela Rimskog carstva do istočnog, od sjevernog do južnog. I zato Isus je rekao da će se radosna vijest propovijedati svima radi svjedočanstva i niko neće imati isprike. Znači, Isus ovdje njima rekao, primite duha svetoga, doživite na novo rođenje. Doživite, evo, Duh Sveti će vas učiniti mojima. Ja ću biti odsutan fizički, ali Duh Sveti će biti u vama. Ja ću Duhom Svetim biti u vama i tada ćete dobiti tu snagu koja će se osposobiti da radosno dijelite svoje iskustvo sa mnom drugima. Da ono što Kristijan u tvojom životu, da te danas neko pita što si doživio, kako si doživio, što si doživio od Krista jutros? Pa da se sjetim, što sam to doživio? Jedno ono, blackout. Što si doživio jutros od Krista? Da vidite, jednostavno, pitanje nas zbuni. Isto da kažeš, ej, unatoč okolnostima, ja sam radostan i radosna. Zašto? Jer moja radost se ne temelji na onome što jesam i što imam, nego na onome koji me učinio svojim. Na onome koji je sa mnom. Na onome koji mi kaže, ne boj se. To je ono što trebaš doživjeti stalno. A to je stvar da god Duhom Svetim u tebi. U tvojoj nutrini. I onda gledaš smjelo bilo čemu u oči. Bez straha. Znači, da bi bio poslan poput Isusa, a to je sastavni dio života svakog djeteta Božeg. Nema isključenja. Tko sebe isključuje, taj će biti u kategoriji onih gdje on kaže ljenivci neće naslijediti moje kraljevstvo. Jer dao sam ti priliku biti mojim djetetom, osposobio sam te da budeš moje dijete, osposobio sam te da širiš moje kraljestvo, odustao se od svega, zanemario si sve. Još jedna dodatna paralela sa onim talentima. 5, 2, 1. Što je napravo onaj koji dobije jedan? Možda je mislio jedan ko nije jedan. Ja ću njega sačuvati. Ja ću brižno paziti da ne bude oštećen. Je li dobio pohvalu od gospodara? Zašto nije? Pa on je njega sačuvao. Pa on je sačuvao taj talent. Isus kao, ne, moji talenti se troše. Moji talenti se troše za dobrobit drugih. Ne da oni budu u tebi. Nego ja ti dajem da kroz tebe oni budu blagoslov drugima. Oni se troše i oni daju dobro život drugima. I sad idemo na drugi dio. Znači, prvi je doživjeti na novo rođenje. Ivan 3, tamo počevši od 13 pa nadalje. Duh Sveti te na novo rađa, ne ti sam sebe. Nemoj se forsira biti dijete Božje. Ako nisi doživio da to rodi, bez obzira čak jesi li kršten u vodi, traži da doživiš da te Duh Sveti na novo rodi, da doživiš to u sebi i da to pršti iz tebe poput lave kada vulkan erumpira i da zahvati sve poput vatre. Što se događa nakon izljevanja lave? Prvo smrt, a onda što? A onda bolje život. Jer kažu da nakon toga sve bolje cvjeta, sve bolje raste. Drugi naglasak je ovdje, kaže ovako. Kojima oprostite grijehe, oproštene su im. Kojima zadržite grijehe, zadržani su. I eto ti ljudskog razumijevanja. Ajde, mi smo dobili vlast oprašta grijehe, sad ću tebe malo mučiti. Ti kažeš, oprosti me, čekaj, razmislit ću malo. Ajde malo da se pržiš, neću te oprostiti. Ajde malo, nek te muči. To uopće nema veze s tim. Ovo je srž Isusovog nauka. Možemo zajedno pogledati, evo, Luka 24.47, gdje kaže sljedeće. Znači, Luka 24.47. Kaže da se na temelju njegova imena mora propovijedati obraćenje i što?
Što piše? I oproštenje grijeha svim narodima, počevši od Jeruzalema. Pogledamo što kaže Ivan još dodatno, 1.29. Kaže, sutra da ne vam vidi Isusa, gdje dolazi k njemu, te reče, evo jaganjca Božijeg koji uzima što? Koji uzima grijehe svijeta. Zašto je to srž? Zašto je Isus rekao ovu izjavu njima? Znači, prvo poslan treba saljama se onako kako sam poslan. Da bi se to dogodilo vama, morate doživjeti na novo rođenje od mene, mojim Duhom Svetim, morate biti živi iznutra. I drugo, onda ono što vam je činite da ne bi bili u kategoriji ljenih, trebate što? Navještati radosnu vijest o meni. A sadržaj te radosne vijesti je moj Otac je odlučio po meni oprostiti vama. Njegovo opraštanje po meni vama je uklanjanje vašeg neprijateljstva, oprostite, vašeg bunta, vašeg neposluha prema meni. Moj Otac je po meni odlučio sve to maknuti na način da ja to uzimam na sebe. Znači, to ne iščezava. Ja uzimam tvoju neposlušnost. Ja uzimam tvoj bunt. Ja uzimam tvoje neprijateljstvo. Ja uzimam tvoje preziranje mene. Sve uzimam na sebe. I ja ću platiti cijenu za tebe. I zato je večera Gospodnja najblagoslovljenije što je Isus nama ostavio. Kad god uzimaš, ti se sjetiš. Moj Isus je platio cijenu. Prepreke nema, grijeha nema, posljedice nema, put je otvoren. I znate li kada ljudi kažu, pa nisam ja tako loš. A mi, pa da, upravo se, u odnosu na druge nisi tako loš. Ma čovječe dragi, možeš ti biti savršen po ljudskim mjerilima. Ali ako ti nisi uredio svoj odnos sa Bogom, k njemu nećeš doći. Može biti savršen koliko roči. Što kaže tamo u 1. Korinčanima 13. Ma možeš svu svoju imovinu dati potrebitima. Ma možeš sebe dati da te muče do smrti. Ako nije iz ljubavi prema njemu, pred njim vrijednosti nema. Ja sam, nismo li svjesni. Kaže, naučite ih sve u velikom poslanju Mateja 28. Sve ovo je srž. Ovo je srž koju ljudi trebaju znati. Bog je po Isusu uklonio tvoje neprijateljstvo, tvoj bunt, tvoju neposlušnost, tvoj prezir. On je to uklonio. Isusom Kristom. I tebe omogućuje direktan pristup k sebi. I to je srž koju vi trebate propovijedati. I oni kojima to propovijedate, ako povjeruju, bit će spašeni. Ako ne povjeruju, neće im biti oprošteno. E, to je bit ovog teksta. Neće im biti oprošteno. Jer nisu povjerovali onome što je Otac po Sinu učinio prema svima nama. Nema tu, ja imam ovlasti oprašta grijehe. Jedan mali dodatak. Kad Isus ozdravljao, ponekad je što on rekao? Prvo bi rekao, što on je rekao jednom uzetom? Kaže, oproštene su ti grijesi. A svi se čude, čekaj. Ko je tebe ovlastio? Kako ti možeš tako nešto reći? Pa on treba ozdravljenje. Pazite, vidite, Isus kaže, ja hoću vas usmjeriti na ono ključno. Čovječe, tvoj grijeh kroz neposluh i bunt i okretanje leđa meni je prepreka da si se ti odvojio, ti se na taj način odvojio od mene. A bez mene ti ne možeš živjeti. Bez mene ti propadaš, kaže ti Gospod. I on kaže sada, ti sam ne možeš ukloniti ono što si ti učinio. Ne možeš, jer si se time uprljao. Ja moram poslati drugoga. Mora biti savršeno. Mora biti zadovoljena moja pravda. A to je da cijena za grijeh treba biti plaćena. Ali ta cijena mora biti savršena, ne okaljana, trajna naravi. A jedino to može moj Sin. Ne mogu ni anđeli. To može samo moj Sin. To može samo moj Sin. I po njemu ja upravo to činim prema tebi. I to je ono što trebamo navještati ljudima oko nas. Kad ljudi počnu dobroti, kad ljudi počnu tome da, nažalost, to sam već više puta rekao, imao sam prilike biti na samrti brojne djece Božje. I znate, najviše mi bilo žao kad neki kažu, znali su mu dosta njih reći,
Pa valjda će Gospod pogledati na moj trud dok sam bio kao njegovo dijete na ovoj zemlji. A meni je mrak na oči. Koliko zar je to sav doseg tvog kršćanskog života? Ti računaš da ćeš steći naklonost Božju tvojim naporima i tvojim trudom. Žalosno. Ljudi, mi se moramo suočiti sa realnošću. Hej, Bog nas sada gleda. On nije apstrakcija. On je realnošć veća nego što mi mislimo. On sad vidi tvoje srce. On vidi što se događa, sad što se govori sutra. Ali on ti kaže danas, ej, ja te hoću učiniti živim za sebe. Hej, ja hoću kroz tebe širiti svoje kraljevstvo. Hej, sadržaj toga je da ljudima navještaš da po meni je uklonjena prepreka. Oprošteno im ono što su učinili pravom ocu. Oprošteno im je. Krv moja je to sve pokrila. I zato Isus kaže u 1. Ivanovoj po Ivanu u poslanici 1. Ivanu 1.9 kaže, ako priznajete svoje grijehe, što? Kaže, on je pravedan. On je, vjeran je pravedan. Oprostit će vam vaše grijehe i krv njegova sina vas čisto svake nepravde. Zato on ovdje kaže, kojima oprostite grijehe, oproštene su. Kojima zadržite, zadržane su. Znate što je to još povezi? Isus kad je slao njih dvojicu po dvojicu, što im je rekao? Kad dođete u neki dom, što mu treba navijestiti? Kaže, mir kući ovoj. Ako ukućani su voljni primiti taj mir, onda će vam omogućiti da uđete kod njih. Ako ukućani nisu voljni primiti taj navješteni mir, neće vas pustiti. I vi samo otresite prah sa svoju nogu. To je svjedočanstvo njima da im je mir donešen, a oni su ga odbili. I prah vaših nogu je svjedočanstvo meni. I oni neće imati ispreke reći, Isuse, mi nismo čuli. On kaže, ne. Moji poslanici, moji učenici, moje djeca su došli do vaše kuće. Htjeli su vam navijestiti mir po meni? Htjeli su vam navijestiti da vam je oprošteno? Htjeli su vam navijestiti da imate direktan pristup k ocu po meni? Prepreke više nema. Ali vi niste htjeli to primiti. I prah se njihovih nogu je svjedočanstvo predavnom. Govorite na istinu. Meni ne možete lagati. Zato, dragi moji, nemojmo se zamarati što ljudima reći. Nemojmo se ustručavati ljudima reći da mogu biti savršeni ljudski gledano. Ali ako nisu uredili svoj odnos sa Bogom, ako se nisu izmirili po Isusu Kristu, ako ne povjeruju onome što je Kristus činio, zato Isus kaže u Ivanu tamo 3.18, kaže, tko ne vjeruje što je napravio? Isus kaže, nisam došao suditi nikog, kaže, taj je sam sebe osudio. U drugim riječima, taj je sam sebe odvojio od mene, jer ne vjeruje onome što sam ja učinio za njega, a zato me je poslao moj otac da upravo to učini što sam učinio, pomirenje. I zato Pavao kaže da mi navještamo, što? Pomirenje. Kaže, molimo vas, pomirite se s Bogom. Pomirite se s Bogom. To je srž svega što treba ljude naučiti. Dovesti ih da spoznaju srž, oprošteno ti je. Direktan pristup ka njemu ti je omogućen. On te čeka. On kaže, moj sin je to učinio za tebe. Prihvati to, povjeruj tome. I kada povjeruješ, to se onda o tebi dogodi. Dogodi se mir, dogodi se oproštenje, dogodi se radost spašenosti, dogodi se zadovoljstvo biti dijete i dogodi se ona vatra. Ja koji sam doživio Krista, jedva čekam ga podijeliti s drugima. Neću ga zadržati za sebe. Jedva čekam ga podijeliti s drugima. Imam jednu sliku, mi došla sad na um. Kada je vani jako hladno, što trebamo činiti da nam se ne bi, recimo, voda zamrznula u cijevima ili špini, a ne možemo izolirati? Što treba činiti? Pustiti da lagano, dovoljno je kap po kap, samo da lagano ima gibanje vode. Vidite što je snaga života. Ako ti zadržiš, mrtav si. Ako i malo teče iz tebe, to je već znak života. Samo što reći osobi, znate kako jednostavno svjedočiti ljudima? Evo, dođeš na posao i kažeš, ba Bogu hvala, danas sam doista sretna. Pa znaš je sretna? Pa Isus je moj sa mnom. Čuš čekao, koji, gdje je tvoj Isus? U mom srcu. On me je presvjedočio. On me uvjerio. Njegov Duh Sveti mi to govori.
i danas sam spreman za sve što treba da se dogodi, spreman sam prihvatiti. Ne treba puno teoretiziranja, ne treba puno filozofije. Kojima oprostite, bit ćemo prošteno. Kojima navijestiš Kristov mir, pomirenje po njemu, i koji je voljan to prihvatiti, dogodit će se oproštenje. Koji ne, taj je sam sebe odvojio i njemu neće biti oprošteno. I neka bi nam Gospod pomogao, neka bi nam Gospod pomogao da doista se ne zadovoljavamo stanjem u kojem jesmo, to ću reći zašto. Da ne bi mislili, pa dobro, sve je ok u mom životu, ali daj malo, probaj onako se malo osmijeliti. Ja mislim da mi ponekad nemamo hrabrosti malo pogledati retrospektivno, tako se kaže, u svoju nutrinu. I malo vidjeti kakav ja doista jesam. Tijek mog načina života. Je li on odražava Krista? Ili najveći dio svega što jesam i što imam je prema meni ili od mene prema drugima? I vrijeme, i resursi, i potencijali, i sposobnosti. Kraljestvo Božje nije samo riječ. Kraljestvo Božje je da Božja riječ postaje iskustvo, postaje stvarnost, postaje doživljaj u životu onoga kome navještaš. U životu onoga kome pokazuješ. U životu onoga prema kome djeluješ. Jer Kraljestvo Božje je riječ, djelo i život. I nek me Gospod pomogao da to budu sastavnice našeg života. Moći će biti samo ako si nanovo rođen od njega Duhom Svetim. To je nadnaravno, to je božansko, to se događa u tebi. I to je spoj božanskog i ljudskog u tebi i u meni, u nama sada već dok živimo u ovom tijelu. I to od nemogućeg postaje moguće. I neka je slava Bogu što je to u našim životima. Neka nam Gospod pomogne da doista razmišljamo i da sami se kao Gospode, u tu nadalje doista želim da izgaram, da gorim za tebe i da ta gorljivost se pretoči poput one lave u dijeljenje radosti spašene osobe, u dijeljenje te radosne vijesti o tebi, oproštenje, uklanjanje prepreke svima i svakome, svima i jednako otvoren put pa Otcu. Pa to je najradosnija vijest. Amen. Gospodine, evo i današnji dan života je tvoja milost. I današnji dan života je prilika koju nam daješ. I današnji dan života je mogućnost kada ti želiš da po nama i kroz nas širiš tvoje kraljevstvo unutar naših obitelji, susjedstva, radnih kolega, znanaca, prijatelja, ljudi među kojima najučestalije jesmo. Bože, pomozi nam da imamo jedno ispravno razumijevanje da tvoja volja je da mi svjedočimo o tvom djelovanju u našem životu, o iskustvu spašene osobe. Da dijelimo radost spašenog čovjeka, spašenog tvojeg djeteta. Pomozi Bože da je to poput vatre u nama, da je ne možemo zaustaviti, nego da zapali sve oko nas. Evo neka se dogodi ta snaga, ta sila života sa neba Duhom Svetim u životu svakog od nas osobno. I neka se radiš ti, cijelo nebo i svaki pojedinac koji doživljava tvoju djelotvornost u vlastitom životu. Neka se slavljen, štovan, veličan i obožavan, jer dostojan si Bože naš u ime tvoje. Amen. Dok pevamo pjesmu, darivat ćemo kolektu.